Stigli smo i do ključne faze u ostvarivanju sredstava iz Europske unije, a to je popunjavanje projektne prijave ili projektne aplikacije. Dakle, moje ime je Kristina Androlić, sveučilišni sam specijalist ekonomije i bavim se pripremom i provedbom EU projekata i rado ću vam prenijeti svoje dosadašnje znanje i iskustvo u ovom području. Najjednostavnije kako napisati i sastaviti projektnu prijavu bilo bi isto kao i napisati novinski članak. Tako bar ja govorim svojim polaznicima svojih predavanja. Dakle, tko radi, što radi, zašto nešto radi, gdje radi, pod kojim uvjetima, kada nešto radi i kako to radi. Dakle, vaša projektna prijava mora odgovoriti na 6 ovih pitanja, dakle 5V i 1H. Temeljni dokument svake prijave, bez obzira o kakvom se projektu radi, o kakvom se programu radi, su upute za prijavitelje, program natječaja ili program samog poziva. I ovi dokumenti nam moraju dati odgovore. Tko je prihvatljiv prijavitelj, koje su prihvatljive aktivnosti projekta, što je prihvatljiv projekt, koji su prihvatljivi troškovi ili kategorije troškova da bi se mogli financirati iz tog poziva ili programa. Zatim nam daje informaciju o pokazateljima koje projekt treba postići, zatim svrsi, predmetu i ciljevima samog poziva ili programa, iznosima potpore koje je moguće ostvariti, minimalne i maksimalne, stope financiranja jer nisu svi projekti u 100% financiranju, te koliko mi moramo vlastitih sredstava uložiti. Tko radi projektnu prijavu, tko je prijavitelj? Da li radite samostalno, da li se radi o prijaviteljima sa svojim projektnim partnerima, kakav je projektni tim, kakvi su mu provedbeni kapaciteti, kako im je dosadašnje iskustvo, što radimo, to se nalazi u području u projektnoj prijavi sažetak projekta, što konkretno naš projekt uključuje i u području u projektnoj prijavi opis samog projekta. Koje su to aktivnosti koje projekt uključuje, na što se odnosi, u kojem periodu, pod kojim uvjetima i sa kojim sredstvima. Zašto nešto radimo? To opisujemo u svrha projekta ili svrsi projekta, gdje objašnjavamo problem koji smo prepoznali. Problem opisujemo i dokazujemo uz konkretnu argumentaciju sa brojkama koje nam govore, koje nam idu u prilog i govore nam o činjeničnom stanju u nekom području ili u nekoj organizaciji ili u nekoj industriji, dakle razradu same priče, moramo krenuti od problema, zatim cilj koji želimo postići projektom, pokazatelje koje želimo ostvariti, ciljnoj skupini projekta koje želimo dati nekakav pozitivan učinak, te krajnjim korisnicima projekta. To je zašto. Gdje radimo? Dakle, koja je lokacija projekta, u kojoj državi, u kojoj zajednici, u kojem gradu, zatim gdje je i na kojoj lokaciji konkretno, znači mikrolokaciji, da li imamo određene resurse, da li imamo određene uvjete zadovoljene da bi se taj projekt proveo, da bi sve aktivnosti bile provedene. Kada nešto radimo, dakle to je onaj famozni gantogram aktivnosti, kad naš projekt počinje, koliko traje, kako se naše aktivnosti nadopunjuju, koja aktivnost kojoj prethodi i kad ćemo naravno sve skupa završiti. How, dakle kako to radimo, s kojim resursima, koje aktivnosti ćemo provesti, koji resursi su nam potrebni od ljudskih, financijskih, lokacijskih, opreme, tehnologije itd. Kakvi su financijski kapaciteti prijavitelja, ako nemamo 100% financiranje, moramo uložiti vlastita sredstva i moramo dati dokaz evaluatoru, odnosno informaciju da li ćemo koristiti možda kredit komercijalne banke za razliku ili imamo dostatna vlastita sredstva već u akumulaciji na našem žiroračunu. Zatim, kakvi su nam ljudski kapaciteti, da li imamo projektni tim, da li projektni tim ima dovoljno znanja i iskustva za provoditi taj projekt, da li ima dovoljno vremena da provodi ovaj projekt. I taj kako objašnjavamo zapravo u 3 odjeljka i to je u opisu projekta, u aktivnostima projekta i u proračunu projekta.
Isto tako morate znati da postoje takozvane de minimis potpore. Što su zapravo de minimis potpore? Potpore male vrijednosti ili de minimis potpore su potpore izuzete od prijave i kontrole Europske komisije. S obzirom na iznos u kojem se dodjeljuju, nemaju učinke na tržišno natjecanje i na trgovinu na unutarnjem tržištu Europske unije. Ukupan iznos trenutno de minimis potpora koje se po državi članici dodjeljuje jednom poduzetniku ne smije prelaziti 200.000 eura tijekom bilo kojeg razdoblja od 3 godine, s tim da se tu odnosi na razdoblje tekuće godine u kojoj se prijavljuje projekt te prethodne 2. Izuzeće od ovih 200.000 eura slijedi za sektor cestovnih prijevoznika koji su ograničeni na 100.000 eura, no u dosadašnjem iskustvu sektor cestovnih prijevoznika vrlo rijetko može uopće aplicirati na sredstva Europske unije. Kad govorimo o pokazateljima, najčešći pokazatelji koje neki projekt mora postići, dostići, dohvatiti, obično budu da 2 godine nakon provedbe projekta ili u godini M+2, gdje nam je M godina završetka projekta, a N godina prijave projekta, dakle u odnosu na godinu prije prijave na neki poziv, znači to je ta razlika, znači bazna godina nam je godina prije pisanja projektne prijave, a godina kad moramo postići dostignuće je obično 1 godina nakon provedbe ili 2 godine nakon provedbe projekta, može biti i više. Najčešći pokazatelji su neto otvorena radna mjesta, povećani prihodi od prodaje, povećani prihodi od izvoza, udio privatnih sredstava u ukupnom ulaganju koji odgovaraju javnoj potpori, broj unaprijeđenih procesa, broj uvedenih oznaka kvalitete, broj educiranih osoba, broj održanih edukacija, radionica, postignuti neki okolišni ciljevi, smanjenje emisije CO2 i tako dalje. To su pokazatelji koji su programom ili uputama za prijavitelji određeni, a na nama kao prijavitelju je da odredimo realno koje pokazatelje i u kojem obimu ćemo postići. Sam primjer projektne prijave, evo ovo je iz jednog obrasca koji je bio korišten često u prethodnom operativnom razdoblju i to na području Republike Hrvatske, ali daje nam jedan pregledan primjer projektne prijave, pa sam ovdje ga izdvojila. Dakle, različiti programi koriste različite aplikacije i različite softvere, tako da nikad nije ista prijava, ali neki elementi su zajednički. Dakle, prvo se pišu opći podaci o samom projektu, zatim podaci o samom prijavitelju, podaci o projektnim partnerima ako ih ima, podaci o lokaciji projekta, kratki opis projekta, obrazloženje projekta, tu vam je ona svrha projekta, zašto nešto radimo, elementi projekta i proračun. Ukupni troškovi projekta zapravo će se izgenerirati kada smo upisali sve aktivnosti i sve troškove koji su nam potrebni da bi projekt se ostvario. Također moramo upisati izvore financiranja prihvatljivih troškova projekta, neovisno da li nam je 100% financiranje ili možda imamo vlastito sudjelovanje. Moramo izdvojiti de minimis ili državne potpore koje smo ostvarili u prethodnom i sad u tekućem razdoblju, zatim horizontalne teme i promidžbene mjere. Dakle, projekt je naša tranzicija od problema do rješenja. U identificiranju problema koje želimo riješiti definiramo one ciljeve, tu smo spominjali analize ciljeva, koje se žele postići i aktivnosti kojima ćemo to postići koristeći određene resurse. Dakle, vidite ove izdvojene riječi: problem, ciljevi, aktivnosti, resursi koji su nam potrebni. Kako vam obično izgleda razmještaj tih poglavlja koji se trebaju objasniti? Dakle, imamo sažetak projekta koji nam je ograničen najčešće na nekakvih 750 znakova, zatim imamo opis projekta na nekih 10.000 znakova, to bude dakle oko 5 stranica ako bi gledali u nekakvom Wordu. Podaci o lokaciji projekta, svrha i opravdanost projekta, to je dakle su ključni elementi projektne prijave. Sažetak projekta daje nam odgovore na pitanje čime, kako, zašto i za koga. Naziv projekta, sažetak aktivnosti, dakle ne detaljno nego sažeto, te ciljne skupine projekta.
Opis projekta detaljno opisuje uočen problem koji se želi riješiti, zatim istraženo tržište, podaci koji nam idu u korist i koji nam argumentiraju našu priču, s kime i s čime, na koji način će se nešto nabaviti, odraditi, u kojem periodu će se provesti. Svrha projekta, zašto se provodi projekt, kome je on važan, kako projekt doprinosi ciljevima poziva, razvojnim strategijama lokalne zajednice, države u kojoj se provodi, te ciljevima Europske unije. I na kraju, koje pokazatelje ostvaruje ili će ostvariti. Vidjeli ste da sam već spomenula i prije horizontalne teme ili horizontalna pitanja. Dakle, tijekom provedbe projekta prijavitelj je dužan poduzeti odgovarajuće korake kako bi se spriječila svaka diskriminacija na temelju spola, rasnog ili etničkog podrijetla, vjere ili uvjerenja, invaliditeta, dobi ili seksualne orijentacije sukladno pozitivnim propisima. Dakle, zabranjena je bilo kakva diskriminacija kroz projekte koji se sufinanciraju sredstvima Europske unije. Ovdje je poveznica na link koji vodi na pravilnik o horizontalnim pitanjima i može vam dati detaljniji uvid u primjere horizontalnih pitanja. I na kraju sam projekt mora imati i vidljivost, što znači da svi projekti financirani sredstvima Europske unije moraju biti označeni oznakama vidljivosti i ovdje je pravilnik. Evo, na kraju samo 3 pitanja. Na kojih 6 pitanja projektna prijava mora nam dati odgovor? Rekla sam na početku, to su vam 5V i 1H. Dakle, tko radi, što radi, kako radi, zašto radi i gdje i kada. I naravno, 6. pitanje je kako to radi. Projekt služi za prijelaz od problema do rješenja. Dakle, to je tranzicija iz postojećeg u željeno stanje, najkraćim opisom. Projekt daje doprinos jednakosti, zabrani diskriminacije, pozitivan utjecaj na okoliš, daje doprinos horizontalnim temama i vrijedi pogledati ovaj pravilnik, tako da vaš projekt daje pozitivan doprinos ovim pitanjima. U najmanju ruku mora dati neutralan utjecaj, dakle u skladu sa zakonskim okvirima. Nikako ne smije dati negativan utjecaj na horizontalne teme i horizontalna pitanja. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan. Hvala.